Čuli ste dakle na početku jutarnjeg programa, slijedi nam još jedan lijep dan, pa i sutrašnji će biti takav, a ovu srijedu promjena, srijedu i četvrtak, kažu kratkotrajna promjena, ponovo će nam se negdje od petka vratiti to lijepo vrijeme. Stigla nam je i jutarnja štampa, ali nešto ćemo i kasnije prelistati za vas. Sada ćemo u Gradišku, u kulturni centar, gdje uz dva programska sadržaja, književni četvrtak i srijedom u srijedu o nauci. U novoj sezoni namjeravaju da se aktivnije posvete i produkciji. Prvi projekat iza kojeg produkcijski stoje je video spot plesnog kluba Ritam. Plesni klub iz Srbca saradnju sa Kulturnim centrom Gradiška počeo prije nešto više od 4 godine. Kreativcima kažu treba pružiti podršku. Mi smo došli na ideju da pokažemo da nisu prave vrijednosti ovo trenutno što se prikazuje, nisu, svi znate šta se trenutno emituje na televiziji, svi znate da su tu zastupljeni kako reality koji imaju poguban utjecaj na našu zajednicu i na naše društvo, tako i emisije koje su nisu ni informativnog karaktera, ni edukativnog, a pogotovo ne onog karaktera koji propagira stvarne prave vrijednosti. Došli smo na ideju da pokažemo trenutno društvu da ima nas koji još uvijek vrijede, a ne samo nas, nismo mi u manjini, nismo u većini. Problem je taj što se ti pojedinci, kreativni pojedinci koji u sebi sadrže nešto nevjerovatno, povukli iz tog razloga što su počeli da osjećaju da nije nešto u redu sa njima. To je katastrofalno. Kamerman i montažer Srđan Bilanović priznaje da se tokom snimanja i plesači i članovi produkcije su se susretali sa izazovima, ali da su ih uspješno savladali jer su svi imali isti cilj. Prikazati taj plesni klub u najboljem svjetlu. Relativno kratko vremena smo imali za snimanje, tako da smo sve otprilike realizovali za neka 2 do 3 dana samog efektivnog snimanja, mada same pripreme su trajale malo više prije toga, tako da se u svemu na kraju je rezultat bio zadovoljavajući. Jako smo zadovoljni postignutim. Kulturni centar kroz brojne aktivnosti u novoj sezoni nastoji da ukaže na talente koji žive i rade u gradu na Savi, a još nisu dovoljno poznati široj javnosti. Gradiška kao grad prepoznaje dragulje, prepoznaje ove vrijednosti, prije svega porodične, akademske vrijednosti, rad, marljivost i strajnost, jer ovih 5 godina koliko je svet ovdje, on je besprimjetno stalno radio, mi smo se odlučili da podržimo, da stanemo u produkciju i da činimo sve da ovakvim potencijalima iz raznih oblasti našeg djelovanja stavimo po jedan projekat produkcijski gdje ćemo, nadamo se, sa potencijalima i sa vrlo kreativnim ljudima iz našeg ovdje miljeja sigurno se nešto izroditi. Ovo su naši prvi iskoraci, prvi pokušaj u svijet produkcije, pogotovo u ples i uz ovako ozbiljan i svjetski moderno odrađen i večeras promovisan spot. Plesni klub Ritam može se pohvaliti brojnim trofejima na domaćim i međunarodnim takmičenjima. I ne samo to, rukovodilac kluba aktuelni je prvak Bosne i Hercegovine u standardnim plesovima i vicešampion svijeta u latinoameričkim. Planova, kažu, imaju mnogo, a nastavili ovako vrijedno raditi, ne sumnjamo i da će ih ostvariti.